Iako ih smatramo povrćem, rajčice zapravo pripadaju skupini voća. U trgovinama ih možemo kupiti cijele godine, no pravu domaću rajčicu pronaći ćemo u ljetnim mjesecima između lipnja i rujna na tržnici. Na svijetu postoji više od 1000 vrsta rajčica, a kod nas su neke od najpoznatijih jabučar, šljivar, volovsko srce ili šeri rajčice. Ono što im je zajedničko jest visoka nutritivna vrijednost, bogate su vitaminima i antioksidansima, a kalorična vrijednost im je izrazito niska. Različite vrste rajčica možete pronaći na zadarskoj tržnici, kao i svo ostalo voće i povrće. Posjetite zadarsku tržnicu i složite ukusan i zdrav ručak sa svježim plodovima naših OPG-ova.